Jel misliš da će ti moć bit? Koga? Pa sjena. Moram ja sjena i prodat. Aha. Prodat ja moram sjena. Znači kod Semira Fuške ima... Nema prodat. Nema. Sjeno, drvo, brašno, to samo mora budala prodat. A ja? A dobro kad se iziđe iz proljeća, kad skontaš da će... Da se izađe, ne znam koliko proljeća, a šta je godini? Kako će biti godina? A ima i to. I policija najde, daje lišću, kad ugleda sam slimake, pa te jebao, kako ti nisi javio se nas, da ti ovdje. I on ma tamo zovu da nisam ratni zločinac. Aha, da te da me, provjeri. Da me čapi. Kad ti čoban, jel? Da je bilo mahet šalićom, dodijelo bi. 30 godina.